što je i najavljivano prošlog tjedna, evo već danas kao jedan vid kratkoročnih mjera u Policijsku upravu Zagrebačku, dakle u Zagreb, stiglo je 250 policijskih službenika iz 19 policijskih uprava. To su policajci koji su se bavili temeljnim poslovima policije, poslovima prometne policije, interventni policajci koji su došli u Zagreb na ispovod svojim kolegama. Zadaća je svih ovih policajaca da se vrati povjerenje građana u policiju, odnosno da se građani u ovom gradu osjećaju sigurnije. A naš posao je da pomognemo kolegama iz PU Zagrebačke da što konkretno da riješimo situaciju kakva je kod njih i da im pomognemo u sigurnosti građana na području PU Zagrebačke. Kao svakodnevni posao što imamo u policijskoj postaji Poreč, to ću raditi ovdje u Zagrebu. Pozvali su me, normalno u petak izvijestili da idemo premještaj u Zagreb. U petak? Da. Ja sam iz policijske postaje Vrbovsko, nas je došlo trojica. Radim već 4 godine na poslovima temeljne policije. S obzirom na stanje kako je trenutno, drago nam je što smo dobili ispomoć iz drugih uprava i drago nam je što se baš radi o policijskim službenicima koji imaju iskustva na poslovima temeljne policije. Nadam se da ćemo uspješno surađivati u narednom vremenu. Kroz neki duži period samom radnjom na terenu i našim prisustvom i kontaktom s građanima, ne samo po intervencijama, već i kad nam građani pristupe bez ikakve potrebe, znači nekim radom pristojnim, ćemo ipak uspjeti uraditi povjerenje. Bad boys, what you gonna do when they come for